Igrali smo dobro, ali opet smo igrali možda sa premalo rizika. Puno puta se dogodilo da u otvaranju mi stojimo 5-2 sa njihove dvije špice, jer su oni igrali sa u fazi obrane od 4-4-2, spustali su se svi vezni. I naravno kad se spuste svi vezni u organizaciju, da neko tamo negdje fali, jel tako? Tako da recimo, nije to novi problem, to je naš problem od prije. Jednostavno imate takav profil veznih igrača da vole doći po loptu. Recimo, te okomitosti je sigurno falilo. Falilo je napadanje dubine. Jednostavno imate špicu koja, Kramarić koji u stvari ni nije klasična špica, nego je polušpica, dolazi među prostore, jednostavno nema tu intenciju napast dubinu. S druge strane imate Pašalića koji isto tako je vezni igrač i nema namjeru, odnosno nema tu naviku napast dubinu. Tako da recimo te dubine nam je falilo sigurno. Sjedim što prije govori o Kruno berlinskom zidu. Kao da su stavili nekakav zid pre nas koje smo mi zaletavali, odbijali, zaletavati, odbijali. Zapravo nisam vidio načina gdje ćemo mi tu sad proći. Nije moglo ni preko Sose, nije moglo ni preko Juranovića. Vezni red. Nije išlo nikako. Preko Perišića. Lopta prema naprijed, rijetko. Tu i tamo sam vidio da je dva puta, mislim, Lovren nekakve dugačke dvije lopte poslao. To su možda bile najkonkretnije akcije. Naj prošao je Kovačić tri puta s loptom nogama, je probio liniju, ali je, onda je falio. Ali stalno je bio pod prekršajem. Opet doletio je na zid. I opet je stao. Da, i bila je čak jedna situacija. Prošao jednom, drugom i gotovo. Da. Ali to opet stao. Nismo mogli. Mi igramo dobro, na otprilike neki tamo 35 metara 30 od njihovog gola i nakon toga više nema ništa. Slažem se da je premalo igrača u završnici. Tu, ne dolazi igrač uopće u završnicu. Teško je tako zabiti gol. Izostala potpora veznih igrača, prije svega mislim na Kovačića konkretno i na Modrića. Iako je Kovačić bio taj koji je išao da, prema naprijed i okomito išao. Kad gledate cijeli turnir, premalo igrača veznih u završnici. Jednostavno, taj dio nam fali. Ne ulaze uopće u završnicu. I malo smo pucali po golu, to je nevjerovatno. Koliko imamo malo udaraca uopće Vrlo malo. Prema golu.